smo se organizirali, dole druge ekipe su počele respektirati Osijek, počele su respektirati kohortu, dolaziti, znači dobro organizirani, pripremljeni. Mi smo imali par vrhunskih incidenata tu u Osijeku sa Bad Blue Boysima poglavito, bilo je nekoliko njih starcidom, možda nije toliki animozitet. S Armadom, naravno, konstantno zadnje vrijeme, od kad je puklo to neko platonsko prijateljstvo između nas i Armade, nije prošla jedna utakmica u Osijeku da nije bilo sukoba između nas i Armade. Mislim da smo se pokazali stvarno jednom dobrom svijetu navijačkom. I naravno, ono što svakako treba najviše spomenuti, što je najzapaženije prošlo u našoj Nove Poljci, to su incidenti protiv Dinama, kad svima dobro znamo kad je Vanja bio izboden, znači Bosi su došli u grad. Tu moram isto pridati vrhunski organizirana grupa od, ne znam točno koliko, prema policijskim izvješćima 40-50 Bad Blue Boysa koji su uspjeli se probiti oko do Sjenjaka. Na Sjenjaku svi znamo šta je bilo, kad smo čuli vijest, posebno sam bio u bolnici, naravno pokušali smo smiriti strasti i uopće ne želimo od toga bježati, da sam osobno bio u bolnici, provjeri dali toliko informacija naravno potvrdila se točno. Uopće ne moram pričati da izazvala revolta, znači izboli su prijatelja, izboli su čovjeka sa tribine i na tom se uopće ne treba zadržavati, što znači dođe navijača. Cijeli instruktor poludi izašao van, dođe kod spala, kad su bili masni, rekli sa Murijem, pokušali smo se probiti do Bad Blue Boysa na Kaveza i incidenti su bili stvarno nije od masovnih i da se tako izrazim da oprostite liječni incident za Bani u zadnje vrijeme što se desio, stvarno masovni incidenti. Starija generacija se preuzelo to da svaka utakmica mora biti apsolutno navijanje 90 minuta. Prije kohorta, prije 5-6 godina to je bilo samo navijanje na derbijima, na manjim utakmicama digne se par ljudi, viče Osijek, Osijek. Ali ovo što sad imamo to je nove pjesme, novi bubnjevi, novi ritmovi i to stvarno već liči na nešto, ljudi se dobro osjećaju. Da, ljudi se dobro osjećaju dolazeći u kop navijati s nama, vidim osmijeh na licima, to je jednostavno osjećaj koji ne može ništa drugo zamijeniti, to je nešto predobro. To nikad nije bilo nešto pretjerano organizirano, je bilo sve stihijski i onda sad je počelo, ne znam, kad smo mi u Vegi dobili taj prostor i sve to, počeli smo tamo dolaziti, mi smo aktivno sudjelovali u izradi koreografija i to je sve nama bilo novo i sve to nama bilo zanimljivo i ne znam, i to je puno utjecalo na to da se mi zbližimo, treba nešto odraditi u gradu kad treba, ne znam, kad treba biti neka akcija ili tako nešto, uvijek smo spremni otići, ne brine nas, ne znam, to je, možemo ili ne možemo, ali ima vremena, ali nema, uvijek će se naći za neke takve stvari koje su nam bitne, tako složni smo oko takvih stvari i ne znam, što funkcioniramo na tribini, to mi je najvažnije. Jedno od najdražih mojih navijačkih iskustava je bio taj bojkot protiv zakona o navijačima, kad smo pokazali najveću moguću složnost i kad je kohorta stvarno dokazala da je bitan faktor i za svoj klub i za taj stadion koji je bio potpuno pust bez nas, tišina apsolutna. Igrači su čak nosili su majice sloboda navijačima. Tu su bile i te koreografije koje smo aktivno radili već zadnje 2-3 godine, od one uz Osijek do groba pa do koje se izrazito ponosimo, to je ona koreografija na repki, na Iranu s Gotovinom, jedna od ljepših koreografija. Uglavnom, i kako smo to počeli raditi, tu su bile i zastave i poruke i sve što se veže uz to.
I svakodnevno smo ostali tamo u tom prostoru gdje smo to radili, počeli se družiti i ne znam, ono to je jednostavno postao standard. Sve je počelo tako smo prijatelji to sami od svojih francuskih sredstava sami smo počeli crtati. To je ono bilo se spontano, nešto to nije bilo ni dogovor s gradom, to je sve bilo preko noći, organizirano bez dozvola. I kako s vremenom smo počeli ići u udrugu, to se malo su upoznali ljude, upoznali smo tajnika, predsjednika i tad je nastala akcija Uljepšajmo Osijek. I ta akcija stvarno odjeknula, masa hrpa dobrih zidova u gradu se uredila.